Predstavnici svih političkih stranaka u Gradskom vijeću Tuzle usvojili su zaključak i prihvatili prijedlog vijećnika Mirnesa Janovića kojim bi trebala biti određena budžetska stavka za plaćanje liječenja djece koja se ne mogu liječiti u Bosni i Hercegovini kao i liječenje odraslih građana u slučaju kada im je život ugrožen. U situaciji kada sva vijeća donesu takvu odluku, možemo pokriti potrebu liječenja svih građana u Bosni i Hercegovini, pogotovo kada sa viših nivoa kantona, entitete ili države možemo dobiti dodatnu potporu kroz ta budžetska sredstva. Evo, vijeće je odgovorilo na ovaj zahtjev građana adekvatno, dakle sve parlamentarne političke stranke jedinstveno su stale evo, u zaštitu tih prava građana. Trebalo je to i prije uraditi, ali evo ova okolnost gdje su i mediji dali puni doprinos u prezentaciji potreba liječenja građana na ovaj način, Gradsko vijeće uradilo svoj dio posla, evo kako sam to prezentirao. Zahtijevaju od svih institucija izvršne i zakonodavne vlasti da u svojim budžetima odrede sredstva za liječenje djece i građana koja se ne mogu liječiti u Bosni i Hercegovini.